Marta i Nikola Sljepčević u braku su već 20 godina i imaju dvije kćeri, Elenu i Ivanu. Nikola se ne bavi kćerima koliko bi trebalo, pa je na Marti sva briga i odgovornost za djevojke. 48-godišnji vodoinstalater nije primijetio da se u posljednje vrijeme starija kći sve više povlači u sebe i da se potpuno izolirala, što jako brine njegovu suprugu. Elena, zlato, tata i ja smo sa stolom, dođi malo jesti. Molim te, posjećaš. Mama, rekla sam ti da me pustiš. Elena, dobro kad si takva. Imam osjećaj da me nitko ne doživljava u ovoj kući. Željela bih da jedemo zajedno, kao obitelj. Ali ništa. Jedna izlazi van, druga nije gladna. A najviše me muči što Elena u zadnje vrijeme s nikim ne priča. Nikola, on je pak u svom svijetu. Ti već jedeš? Da. Vidiš da nisam kruh donijela, mogao si to ti barem napraviti. Pa pusti me da jademo više, čovjek ne može da jest na miru u ovoj kući. Pa može Nikola, ali mi smo obitelj, nedjelja jaje. Stalno prigovara, samo se nedjelje mogu odmoriti. Pa čerke su već odrasle, imaju 17-19 godina, normalno da žele malo izaći van, proveseliti se, neće doma jesti i štrikati. Marta koristi odsutnost ukućana kako bi se primila pospremanja. No ovog će puta prilikom čišćenja u Eleninoj sobi otkriti nešto što će je šokirati. Šta je ovo? Čini se da je test za trudnoću objašnjenje za promjenu Eleninog ponašanja, pa Marta želi saznati što se to točno događa s njezinom starijom kćeri. Pa to što vidiš, šta bi bilo? Ja znam šta je, pitam čije je. Opet si mi kopala po sobi. Nisam kopala, pospremala sam. Ako je tvoja, jesi li trudna, moraš mi reći. To nije moje, to ti dosta da znaš. Nije mi dosta, moram znati čije je, ja sam ti mama i razgovari sa mnom. Dobro, evo, od Jasne je. Elena, odgovori, vrati se tu k meni. Ne zanima me šta si umorna, moramo razgovarati o tome. Vrati se! Malo me izluđuju zadnje vrijeme, stalno me nešto ispituje, ovo, ono, hoću malo mira. Sad sam morala i frendicu izdati, katastrofa, živcira me, ne mogu to više podnijeti. Jedva jedvice sam iz nje izvukla što je bilo s tim testom. Elena je rekla da je Jasnin, ali bojim se da mi laže. Nešto je drugo u pitanju. Marta i njezina obitelj žive mirnim obiteljskim životom, no Marta se jako zabrine jer je našla test za trudnoću u sobi svoje starije kćeri. Brine je kćerino ponašanje koje se u posljednje vrijeme jako promijenilo. Budući da nije zadovoljna odgovorima koje joj je dala Elena, Marta odlučuje sama saznati istinu. Malo mi je neugodno. Dajte recite, što se dogodilo? Jasno, pronašla sam test za trudnoću. A zato je tako u posljednje vrijeme? Kakva, znaš nešto? Ne, ali... Šta, dušo, reci mi, molim te, reci mi. Pita Marta, vi znate koliko ja volim Elenu, ali ima već mjesec dana da se nismo vidjele. Niste se vidjele? Ne, uopće više ne razgovara sa mnom s nikim iz društva. Pa ti skoro ni nisi bila u našoj kući? Ne, nisam bila skoro 3 mjeseca. Kako me bilo sram. Imam osjećaj da ne poznajem vlastito dijete. Ali ako je trudna, zašto mi to ne želi reći? Da nije možda napravila kakvu glupost? Hvala ti, Jasna. Hvala, moram. Čekajte, ali niste mi rekli što je bilo sa testom? Ništa, to sam ti ja nešto pogriješila. Hvala ti da si došla. Mogu da kako pomoći? Ne, za sada ne. Nemoj reći Eleni, to je samo važno. Sve u redu, budite bez brige, neću reći. Bog, hvala. Doviđenja. Jako mi je bilo žao tete Marte, baš je dobra žena. Elena je očito ostala trudna sa svojim dečkom Goranom i nije to nikom rekla. Baš sam glupa što sam se nadurila na nju i nismo razgovarale. Ali otkud sam ja mogla znati? Elena ne zna da je majka otišla do njenog fakulteta i da je saznala njenu dobro skrivanu tajnu. Kaj hoćeš? Nemoj biti drska. Reci šta se događa. Kaj se uvijek nešto mora događati. Znam da se događa, reci mi, ja sam ti mama. Kaj bi se događalo? Znam da se događa i hoću čuti istinu od tebe. Ja sam ti rekla da je test nije moj, nego da je Jasna. E sad lažeš! E, kaj bi lagala? Jasna nije bila kod tebe već više od mjesec dana. A otkud ti to znaš? Zato što sam se našla s njom pred fakultetom i pričali smo o tome. I kaj da ti ja sad kažem na to? Niš mi ne vjeruje ova mama više. Ja ne znam kad će me ostaviti već na miru. Išla je na faks, pričat s Jasnom. Mislim, rekla sam joj da test nije moj. Ko zna kakvi tračevi sad pričaju o meni po faksu. Kućeš sada? Idem tamo gdje ću imat mira jer očito ga tu nemam. Elena, stani. Nisam joj ništa rekla o testu, ne moraš ići. A ja bi ti trebala vjerovati. Ma vrati se! Elena! Ne mogu više izdržati. Želim joj pomoći i ne mogu shvatiti zašto mi i dalje laže. Znam da je u posljednje vrijeme nešto muči, a stalno odbija reći istinu. Nakon svađa s Elenom, Marta i dalje ne zna što se događa s njezinom kćeri. Istog dana odlazi kod sestre Olge, jer nikom drugom ne može povjeriti svoje sumnje i strahove. A zašto joj ne vjeruješ? Možda testi nije njezin. Jer misliš, a? Pa da, pa rekla bi ti da je njezin. Sumnjam, ona se jako promijenila u posljednje vrijeme. A čuj, ja ću nju nazvati, pa ću vidjeti. Ajde, probaj, molim te, ali nemoj reći da sam ja kod tebe. Neću. Halo, zlato moje, kako si? Ma nije, tu sam, u zgrade. Zašto sam iz kuće? Aha, posvađala? Ma da, niš strašno. Čekam do godine na posao. Aha, a hoćeš doći do mene? Ma ne da mi si do tebe. Dobro, ajde, ljubite teta Bog. Šta je bilo? Čudno je zvučala. Cijeli se život mučim za svoje kćeri. Jedino što mi je važno je da su one dobro. To mi je najvažnije u životu. Samo da su sretne i zdrave. Idem ja sad. Znaš šta? Ako ću te trebat, zamolit ću te da mi pomogneš. Dobro. A što ja mogu još napraviti? Ne znam niti sama, ali nemoj reći Nikoli. Ako mu kažeš, reći će da sam za sve opet ja kriva. Ali moraš razgovarati s njim. On mora znati što se zbiva. Gledaj, sad idem. Razmislit ću i javit ću ti se. Hvala ti. Okej. Bog. Ajde. I nazovi me ako bilo što trebaš. Hvala. Mislim da bi Marta morala razgovarati s Nikolom i reći mu sve što se zbiva. Nekoliko sati kasnije Marta se s posla vraća kući i dalje je zabrinuta. Razmišlja bi li trebala poslušati sestrin savjet i porazgovarati s Nikolom o njihovoj kćeri. Gdje su cure? Ivana je u kinu, a Elena spava. Jesi ju vidio? Nisam. Nisi ju vidio, nisi s njom pričao? Poslije. A šta radiš? Pa gledam televiziju, vidiš. Pa si ti normalna, što gasiš, ej? Hoću gledati televiziju. Tiše. Moram s tobom ozbiljno razgovarati. Pa reci, ajde. Nešto se događa s našim djetetom, Nikola. Poslušaj me. Pa previše dramatiziraš. Vjerojatno se dečkom posvađala i to je neka sitnica. Nikola, ja se glupača trudim, ti me nećeš ni slušati. Pa čekaj malo, ej. Kako je moguće da ne želi razgovarati sa mnom o našoj kćeri, nego mu je važniji televizor? Takav je od uvijek. Ponekad je s njim stvarno teško izdržati, ali izaći ću ja i s tim na kraju. Reći šta te spopalo, šta? Jer vidiš šta je s našim djetetom. A šta da vidim? Cijeli dan je zatvorena u svojoj sobi, a to tebe nije čudno. Pa dijete uči, mora, sad ću ispiti. Nikola, s tobom se ne isplati raspravljati, ne slušaš što ti govorim. Pa slušam te cijeli život, e. Nisam sigurna. Kako nisi sigurna? Vidim kako se ponašaš prema meni. Pa ponašam se korektno. Ne brineš o djeci. Pa to su sitne stvari. Vjerojatno se sam dečkom posvađala i to je to. Tebi je to sitnica. Pa daj, pusti me više na miru. Neću s tobom. Samo dramatiziraš. Stalno nađe neki razlog za živciranje. Ona ne prihvaća činjenicu da su cure odrasle i da imaju svoje zanimacije. Ona to ne prihvaća. Ona vrši pritisak na njih, a mene prikazuje kao bezosjećajnog. A ja samo ne želim ih kontrolirati ni pritiskati. Neka žive svoj život. Marta je na poslu primila telefonski poziv iz autoškole u koju Elena ide na satove vožnje. Odmah nakon smjene odluči otići kod supruga na posao, kako bi ga obavijestila da njihova starija kći baš i ne pohađa sate u istoj. Ja skupo plaćam tu školu, a nje nema. Da, nema je, sad i ja znam. Ali znaš, veselila se autoškoli. Meni je sumnjivo da mjesec dana ne ide na nastavu. Čudno. Idem ja nju nazad. Dobro. Ne javlja se, ne odgovara. Prije 2 godine me još ganjala da je upišem na vozački ispit, a sada je nema. A ja sam još učio dok smišljeno selo da vozi. Dao sam je da vozi auto potajice da njena mama ne zna. I sad mi je sve ovo nevjerovatno. Znaš šta, ja moram u gradu baviti jedan poslić. A ti ovdje doma bez brige, ja ću ovo sve riješiti. Dobro, dobro. Ali molim te, razgovaraj s njom kad dođeš na večer, može? U redu. Bok. Ne znam ima li ta škola koju je napustila veze sa svime što se s njom događa. Ali barem je Nikola shvatio da nešto nije kako treba. Vidjet ćemo što će on danas reći. Najviše me boli od svega skupa to što moja kćer ne želi sa mnom razgovarati. Odgajala sam svoje cure da me se ne boje, da mi kažu sve što ih muči. Ali čini se da nisam uspjela. Iste večeri Nikola i Marta kod kuće čekaju Elenu, u nadi kako će im reći razlog zbog kojeg im je skrivala da je prestala ići u autoškolu. Tata te moram nešto pitati. Zašto si prestala ići u autoškolu? Kako ti to znaš? Znamo, zvao nas je instruktor. Pa kad? Danas popodne i pitao ćeš nastaviti. Nema šanse. Zašto, Lena? Zato ki... Šta je, gdje ti dobar instruktor? Jesi brzo, Nikola, čašu vode. Svudi se, nemojmo. Tiši, sad će tata donijeti vodu. Požuri se, Nikola. Evo, stiže voda. Ovo je prvi put u životu da sam bio tako bespomoćan i da nisam mogao pomoći svom djetetu. Bolje. Mama, ja ne želim ići u tu autoškolu. Ne moraš, niko te ne tjera. Ne moraš, dušo. A šta se dogodilo, Elena? Vidjela sam strašnu nesreću i cijelo vrijeme mi se mota po glavi. A kakvu nesreću, sunce moje? Stalno neš pitaš, daj mi pusti. Pusti Minju da se ona odmori, idemo mi pa ćemo poslije razgovarati. Ajde, legni onda, Zlato. Ajde, legni, odmori se, dosta ti je svega. Ajde, mama će te pokriti. Sigurno je trudna, zato joj je i pozlilo. A ja ne mogu ništa reći Nikoli. Ako se pak nađem s njenim dečkom Goranom, a ona mu je sve prešutjela, tek ću onda sve uprskati. Da bi znati ti je mogla vidjeti tu nesreću. A ne znam, vidiš da od nje ne možemo ništa saznati. Možda je taj tip iz škole isprepadao. Misliš? A ko će znat, nisam siguran. Možda ona nekog udarila pa nam taj. E to ti ne vjerujem, autoškola bi odmah nazvala roditelje. Da, imaš prava. Taj Luka mi je uvijek bio sumnjiv, nikako mi se nije svidio. Bok, Ivana, to je kriv nešto je... 100% je on kriv, on je isprepadao ili nešto loše učinio. Čim je čula njegov ime, počela je drhtati. Nema druge, on je kriv. Samo dođi k nama. Došla posebno, sjedni. Mi gledati sve nešto jer ja stvarno ne htjela pogledati. Pa znaš šta mi reci? Jer znaš išta o nesreći koju je vidjela tvoja sestra? Aha, da, kao zbog toga više neće voziti. Šta se onda točno dogodilo, reci? Mama, došla sam gledati film. Aj mom te, odi nam nešto napravi za jest. Da, meni je mjesto u kuhinji. Složi nam ona toplo sedmiće. Moja mlađa kći je u svom svijetu. Oko ničeg se ne uzrujava. Takva je na oca. Ja se za nju ne bojim. Ona je energična i odlučna. Starija je tako je osjetljiva. Nakon što je sinoć pozlilo starijoj kćeri, Marta se počela još više brinuti. Dok je Elena na fakultetu, majka ima priliku prekapati po stvarima svoje kćeri. Najslađoj i najdražoj djevojci koja zna vrlo čvrsto stati na gas. Pusa Luka. Bože mili, šta je to? Ovo mi ne ide u glavu. Kako može instruktor vožnje davati poklone djevojci od 19 godina? Pa on je puno stariji od nje. To nisu čista posla. Nakon što je otkrila poklon i poruku u Eleninoj sobi, Martu muče razna pitanja vezana uz njenu kćer i instruktora vožnje. 3 sata kasnije ponovno odlazi kod sestre po savjet. Znači kad je igračke poklanja da joj se udvara. To sam i ja pomislila. Zašto ne pitaš Ivana? Ako pitam Ivanu, kaže mi pita Elenu. Šta mogu? Znaš, otići ću ja u autoškolu. I šta ćeš napraviti? Pitati instruktora zašto poklanja igračke moje kćeri. Otići ću da vidim. Kakav je čovjek? Pa da to vidiš, pa ne znam kak ćeš to vidjeti od prvog puta. Pa vidjet ćemo, možda nešto saznam. Ne znam da li je pametno da Olga ide u autoškolu, a bolje i to nego da ništa ne poduzimamo. Kad mi već moje kćeri neće ništa reći, možda Olga nešto uspije. Dobro, hvala ti na dobroj volji, ali molim te, ako si sigurno odlučila, odmah mi javi šta si obavila. Hoću, vidjet ćemo. Mislim da mi je Elena čak jedanput ispomenula toga Luku, ali nisam tome pridavala važnosti. Moguće je da ovo sve ima veze s njim. Već sljedećeg dana Olga kreće u realizaciju svog plana i odlazi u autoškolu kako bi upoznala Luku. U susretu s učiteljem vožnje otkriće njegov karakter. Čula sam o vašoj autoškoli, da ću sam malo raspitati se za sebe i tako. Evo ga, zato smo tu. Lijepo. Da. Tako, znači. Dobro, ja bih vam pokazao nešto, neki par stvari, koje treba neki par sitnica, koje ćete mi meni donijeti. I onda ćemo mi moći krenuti na neke druge stvari, ne tako? Može, kako ne. Kažete mi, tu će biti neki osnovni podaci, vaše godine i tako, može? Okej. Ispričavam se. Ništa, samo mi dajte, evo. Halo? Ajde, budemo se poslije čuli. Može, ajde, Bog. E, ko bio? Ispričavam se još jedan put. Ma ništa, sitnici sam to bila sve. Suprug, dečko? Ne. Nisam udana. Niste udana, znači tako. Solo, takva prilika dođe kod mene, a ono solo, ne? Da. Ma vidi, nema toga svaki dan, ne? Evo ovako, ja sam tu sad stavio tih par sitnica koje ćeš ti ona meni donijeti, srediti, ja kažem da Za prave oševe nikad nije kasno. Što se tiče i posla, evo uzmi sad ovaj papirčić, unutra je moj broj, u slučaju nekih pitanja ili nešto neće biti jasno, ti mene slobodno zvrtaš. Dobro. Da se mi još čujemo i vidimo, ja se nadam da ćemo kod nas biti jako lijepo i neće biti nikakvih problema. Hvala lijepa. Vidimo se. Pozdrav. Ajme koji lik, grozan je, laskavac jedan. Čak je mene obrlatio u ovim godinama, a kamol ne moju nečakinju. U našoj autoškoli uvijek nam je drago kad dođu mlade djevojke i mlade osobe, za njih se uvijek dobro pobrinu. Nešto kasnije, nakon što se udaljila od autoškole, Olga zove sestru kako bi obavijestila o ishodu susreta s Lukom. Aha, znaš, tip je skroz neki laskavac. Pun praznih riječi. Vrlo vjerovatno da je tako i Eleni, da je bio na srtlji prema njoj. Ali no, dobro. Aha, budemo pričali. Budem ti ispričala kad dođem doma. Može, okej. Ajde, seka Bog. Bog. Nakon razgovora sa sestrom, Marta je uvjerena da se nešto ružno dogodilo između njezine kćeri i učitelja vožnje. Zabrinuta majka osjeća potrebu naći se sa svojim suprugom, koji pak ništa ne zna o ženinom planu. Bog žena, šta ima? Nikola, tip Luka je nešto napravio našem djetetu. Kako to misliš napravio našem djetetu? Ima nešto što ne znaš. Pa reci više. Pronašla sam jednu ljubavnu poruku od njega među Eleninim stvarima. Kakve sad poruke, ej? Nikola, poslala sam čak i Olgu da vidi kakav je tip. Ženskaroš je, nabacuje se. To je sigurno radio i našoj Eleni. Odmah je mene bilo jasno s kim ja imam posla. A Marta mene uvijek zadnja obavještava. Kakve sad Olga ima veze, zašto ona ide tamo? Nije mi jasno. Ja ću razgovarati s njom, izvući istinu iz nje, a ne da se igramo igrice za njenih leđa. Bilja? E da i to vidim, dragi moj. E pa vidit ćeš. Dobro, ja idem, a ti razgovaram. Vidimo se. Nije dovoljno što ga toliko dugo molim da me posluša kad mu kažem da nešto nije u redu s našom kćerkom. A sad mi predbacuje da mu kao ništa ne govorim. Ja bar nešto radim, a šta je on napravio? Ipak obećao je pokušati razgovarati s njom pa da vidimo što će napraviti. Ja više ne mogu. Nakon posla, Nikola se vraća kući uvjeren da će mu kći reći što se dogodilo između nje i učitelja vožnje. No razgovor s Elenom neće proći onako kako je zamišljao. Tako rano si u krevetu. Da, spava mi se, pusti me. Želim razgovarati s tobom. O čemu? Jer si plakala? Ne. Ti opet ne je Luka nešto napravio? Ne. Nije? Ne. Ej. Šta radiš? Pusti mi to! Želim razgovarati s tobom. O čemu bi ti razgovarao? O problema koje te muče. Nemam problema, ostavi me na miru. Ja se brinem za tebe, ti me ignoriraš. Nikad se nisi brinuo za mene. Kad se ti brineš za mene? Uvijek. Nikad se nisi brinuo za mene. Bio ti na poslu ili doma, nikoda te nema, isto je stvar. Baš me povrijedila. Cijeli život se brinem za nju, ona se ovako ponaša prema meni. Ne znam šta da radim i cijeli dan sam na poslu i ne stignem se toliko brinuti o njoj. Ako te što muči, slobodno me pitaj. Niš me ne muči. I hvala ti na informaciji da ti se javim, ali da sam htjela s tobom pričat, pričala bila. Pusti me, spava mi se. Nije mi ništa. Žao mi što sam tako razgovarala s tatom, ali njegov je način da nikad ne razgovara. Znam da bi sve napravio za nas, a u zadnje vrijeme me je stalno za vratom, to me jako živcira. Sljedećeg jutra Nikola odluči uzeti stvari u svoje ruke i odlazi u autoškolu kako bi razgovarao s Lukom i saznao što se točno dogodilo. Luka, jeli? Što si napravio mojoj kćerki? Samo ovo, ispričavam se. Dobro si čuo, što si napravio mojoj kćerki Eleni? Vašoj kćerki Eleni? Da. Nemoj se praviti blesav, odgovori. E sad opet, ne? Zašto opet? Pitam te još jedan put, što si napravio? Gospodine, lagano. Nemojmo odmah optuživati nekog. Šta je bilo? Zašto šalješ ljubavna pisma mojoj kćeri? Zašto ona doma plače? Ja šaljem nekoga pisma. Da, ti. Ljubavne poruke. Tako, ti. Ma da, nemoj me sad, to dolaziš s tim. Učiš djecu voze, ti zavađaš. Ja me nekog zavađam. Za moju kćerku zavađam. Alo, nemoj me tu optuživati. Nemoj me tu optuživati, lijepo vas molim. Da te optužem, pa ja ću sad policiju, majmuna ja. Ti ćeš zvati. Ja ću zvati, došao si u moj ured. Ti si instruktor. Došao si u moj ured, halo. Šta došao? Kako može doći tako u moj ured? Kretenčina u tvoj ured, pa te nisi normalan čovjek. Nemoj tako. Nevjerovatno. Srećno je bila gospođa unutra, inače ne znam kako bi to završilo, pa ja bi ga zadavio golim rukama, pa nije moja Elena budala da pada na takvog polera, ja ne znam više. Pa vidi ga, smeće jedno mi dolazi ovdje, Samo da znam da ću se tužiti za ovo, tužite za ovo. Vidjet ćemo se, ovo još nije gotovo, idiote, ja. Odlazi. Dobro, vidjet ćemo se. Odlazi, idiote. Ne mogu vjerovati sad. Kako je lik došao ovdje? Mene ovdje u moju autoškolu da me ona pada, nego kćer od prvog dana. Od prvog dana se ovdje nabacivala. Došla je, ja se otkanto. Ima i drugi, ja sam otkanto i sad dođe, ona meni nešto prvo pisala, ne da bi ja njoj, ne? I sad dođe ona stara, evo vidiš ga. Vidiš ga van sebe, je ona mi nešto priča, laži, došao ovom i sad će on mene tu nešto, da me hvata. U isto to vrijeme, kod kuće i dalje vlada hladan odnos između kćeri i majke. Elena se i dalje drži distancirano od svih, a njezina majka ne zna kako bi joj se približila. Ne, nisam gladna. A nešto drugo za faks? Imam kantinu. A dobra, nešto ću ja gledati. Elena, šta je? Ništa! A zašto onda plačeš? Ništa mi nije, pusti me na miru. Ne ideš na faks? Ne, odlazi! Ma nemoj plakat, šta je bilo, tko te zvao? Pusti me! Uvijek zabada nos tamo gdje joj nije mjesto. Gdje god se okrenem, evo nje iza mene. Šta je nju briga ko mene zove na mobitel? Bojala sam se otići na posao. Stajala sam ispred njenih vrata, ona nije prestajala plakati. Molila sam da mi otvori, a ona ništa. Ne mogu ni zamisliti što ju toliko muči. Situacija s kćeri jako muči Martu, pa ona opet traži utjehu kod sestre. No iznenađenja ne prestaju kad joj se vrati suprug nakon susreta s instruktorom vožnje. Koja budala! On će meni reći da je naša Elena na migu, šta je, pa ne možeš vjerovati. Pa kaj ti je kako to izgleda? Pa bio sam kod njega pa sam malo zakačio sa njim. Kod Luke? Kod Luke, kod koga druga. Naravno. Još kaže da mu se ubacivala Elena, pa ne možeš vjerovati. Tiše, malo prije je netko zvao na mobitel. Plakala je, odjurila u sobu. A Luka je zvao ko drugi, pa da vidimo. Sigurni smo. Otvore vrata! Dobro, kaj? Kaj da reći? Što ima između tebe i Luke? Priznaj više. Niš nema, kaj bi bilo? Ima. Šta ima tog instruktora i tebe događa? Pustite joj na miru već jedno. Šta sad, Nikola? Izludit će me moja kćer i njezina majka. Ja više ne znam šta se tu događa. Pokušao sam izvući istinu i još sam na kraju skoro nastradao. Ja stvarno ne znam više šta ima ovdje. Ti si za sve kriva. Ti si ovo sve skuhala i sad imamo to što imamo. Nemoj mi to govorit, uvijek sam ja za sve kriva. Zašto ja moram ići na posao, imam puno posla, neko mora i raditi ovdje. Da, znam. Ostalo bez posla. Ja si imam presuć, idem dalje. Bilo mi ga je žao. Nije ti lako kada govore loše o tvom djetetu, a Nikola voli svoje cure, ne da reći ništa protiv njih. Samo se Elena ponaša kao da se sve to nje uopće ne tiče. Prošla su 2 dana. Elenino ponašanje sve više zabrinjava Martu, čije je strpljenje na izmaku. Ovoga puta odlučuje natjerati Ivanu da progovori o čudnom sestrinom ponašanju. Dobro, mama, šta je tebi? Znaš da mi još nije ni pauza na praksi. Ja moram tu lagati, skrivat se da idem samo razgovarati s tobom. Trebam ti samo minutu. Ono, kaj još reći? Šta se događa s tvojom sestrom? Joj, ajme još šta ti s tim gnjavi. Ivana, draga, ja sam vam mama, moraš mi reći. Gle, odi doma, ništa nije, pusti nas na miru samo. Ivana, reci, jer ima to veze s Lukom? Pa nema veze s njim, ne. S kim onda ima veze, šta joj je? Jer znaš... Mama, prekinula je s Goranom. Prekinula je? Kad je prekinula? Ne znam, ne sjećam se kad točno, ali znam da su prekinuli. Ništa mi je o tome pričala. Gle. Jer ti znaš? Nemam pojma ništa, oprosti što ne vodi dnevnik o tome sve što moja sestra radi. Sad si bezobrazna, jer znaš nešto? Ne, mama, nisam bezobrazna, samo je pusti na miru. Ona je pod stresom zbog ispita na faksu i ja sad fakat se žurim. Bok. Ivana! Je li moguće da sam pogriješila i krivo optužila Luku? A zašto nam ne bi rekla ako je prekinula s Goranom? Jedino ako je ostala trudna, on ju ostavio. Zbilja više ne mogu povezati šta se tu u istinu događa. Moja mama uvijek pretjeruje i napravi strku. Ona je imala problema sa svojim roditeljima jer ih ni za šta nije bilo briga i sad nama non stop visi za vratu. Ma joj, ko da imamo 2 godine. Čim skuži da nisi u najboljem redu, odmah te krene gnjaviti. Ivanini vrlo šturi odgovori ne uspijevaju smiriti Martu. 2 dana poslije pronalazi priliku biti nasamo sa starijom kćeri. Očajna majka ne prestaje s pokušajima da se približi Eleni. Sješću malo, ajde sjedni do dne. Kaj si umorna sam? Ma nisam, drago mi je da smo skupa. Ajde, pričaj mi malo. Jesi sretna, kak je u vezi s Goranom? Pa dobro je. Si sigurna? Sve štima. Elena... Znam da mi lažeš. I kaj ti hoćeš da ja sad tebi kažem? Aj mi reci, jesi me zato zvala? Nisam te zato zvala, ali molim te reci mi istinu, ja sam ti mama, trebam to čuti. Ti si moje dijete i šta god se dogodilo, niko neće saznati. Dobro, daj, smiri se, kaj, sve okej. Volim svoju mamu, ona je stvarno super žena, ali O nekim stvarima se ne razgovara. Malo mi je žao, imam grižnju savjest zbog toga što je uznemirena zbog mene. Znam da sam ja svemu u tome kriva. Samo jedno pitanje, nemoj se ljutiti. Si trudna s Goranom. Kaj ti hoćeš da ja sa tebi kažem? Elena, razgovaraj sa mnom, molim te. Da mi kažeš istinu, to tražimo od tebe. Čekaj, ko će sad Elena? Lijepo smo počele pričati, sad me ostavljaš. Što mi je to trebalo? Ali morala sam ju pitati, pa šta bude da bude. Očito ne znam naći pravi način. A i ona ne zna reći da ili ne. Sljedeći dan Marta je i dalje nesretna jer ne uspijeva dobiti odgovore na pitanja u vezi ljubavnog života svoje starije kćeri. Kod kuće ju očekuju nova iznenađenja. Ivana! Imaš minutu da ga izbaciš van! Što sam očekivala od jedne, priredila mi je ona druga. Znala sam da je u vezi, ali dovesti dečka u kuću, to je previše. Jel' otišao? Zar te nije sram? Oprosti, mama. A da je tata došao? A znam, ali nismo ništa. Zbilja? Da. Ivana, onaj test za trudnoću je bio tvoj. Reci mi slobodno, Ivana, reci mi slobodno. Da, bio je. I? A šta i negativan je bio? Pa ne bojiš me se valjda toliko, kćeri. Ma ne, mama, nije zbog toga. Sve mi možeš reći. A znam. Znaš koliko sam se brinula nepotrebno i optuživala i tvoju sestru. Pa to nije u redu. Kako da ti ja dođem i to i kažem? Jednostavno, ja sam ti mama. A znam. Sramila sam se, oprosti. Dobro. Moram ići. Ne bojiš. Ovo je baš ispalo koma. Otkud sam ja mogla znat da je zamijenila smjenu? Inače nam uvijek javi. Sreća da smo bili u sobi i da sam je zaključala. A da nisam, koji bed. Nakon što je otkrila istinu u vezi mlađeg kćeri, Marta iste večeri pokušava pronaći način kako da to što je otkrila kaže suprugu. Šta to gledaš? Slike. Naša djeca i mi. Pogledaj. Ljetovanje. Njezin maturalac. Lijepo, lijepo. Šta, čini mi se da sam ja ipak pogriješila. Opet? Izgleda da Luka nije glavni krivac za Elenino ponašanje. Čekaj, sad ja više ne znam šta da mislim. Luka nije kriv. Nemoj se svađati sa mnom. Elena je doma i uči. Ja ne znam više šta joj misli, ova moja Marta me izluđuje. Stalno mijenjam mišljenje, ja više ne znam di sam. Uporno mi jedno govori pa drugo ispadne. Ja ne znam više šta ću stvarno. Jel ti mene želiš reći da je Goran kriv za ovako raspoloženje? Gle, Ivana mi je rekla da su prekinuli i da je to možda on. Dobro, onako je bio mlakonja i papak, nikad mi se nije ni sviđao. Nije, dobar je bio dečko Goran. A dobro, da. Znaš, samo, si ti siguran da znamo šta se točno dogodilo? Izluđuješ me s tim možda, jer nismo sigurni, ja više ne znam šta da mislim. Znam da ne djelujem baš razumno. S jedne strane, možda Luka nema nikakve veze sa svime time, a opet Goran je baš dobar dečko. Elena se zatvorila u sebe od kad je prestala ići u autoškolu, a Goran je rekao da su prekinuli puno prije. Ne razumijem baš sve to. 2 dana kasnije, Nikola ujutro odlazi do autoškole kako bi se ispričao Luki. No tamo je saznao da se Luka na poslu nije pojavio već 3 dana. Obitelj Sljepčević nakon dugo vremena zajedno provodi ugodnu večer. Međutim, topla i opuštena atmosfera ubrzo će se promijeniti. E, mama, molim. Idem vam. Sad? Da, vidimo se. Pa nije malo prekasno? Ne. Ajde, vidimo se. Brzo se vrati. Stalno nekud idela kasno. Pa pusti na miru, neka je ona izađe. Danas sam bio kod Luke. Htio sam se ispričati, ali nisam ga našao. Ček, šta? Nećemo se valjda ispričavati tom gadu. Tako i navaljivao na druge cure, da ga sam pušao. Ček, mora, koga je navaljivao? Samo ništa, samo da mi je tip antipatičan. Čekaj, rekli ste da navaljivao na cure, ej? Joj, tata, dosta sada. Pa nije to dosta, nije to mala stvar. Ne, ništa, ne znam, sve što vas zanima, pitajte Elenu. Kako ona, pitam tebe, ej? Tata! Stani malo! Ne, dosta, ne, ništa ne znam, pitajte Lenu, idem u sobu. Evo, ti čuješ ovo, je? Ne bih htjela da moje sumnje ispadnu točne, ali Ivanina reakcija to potvrđuje. I šta sad? One i dalje šute, sigurno su se međusobno dogovorile, štite jedna drugu. Jesam sam na njih oba dvije, ako ne znam šta se događa, kako ću mi ja pomoći? Ja nemam pojma što se događa više u ovoj cijeloj situaciji. Nikola i Marta su ponovno počeli sumnjati da je instruktor vožnje na neki način kriv za promjenu ponašanja starije im kćeri. Zato čekaju kako bi saznali što se uistinu dogodilo. Pola sata kasnije, Elena se vraća. Dođi malo k nama. Dođi. Kaj je ovo? Mi znamo sve. Kaj ćete reći tim? Ivana nam je sve rekla. Kaj je rekla? Ne vjerujem, mislim. ono što ti je Luka napravio. Kaj, mislim, kaj sad? Moraš nam reći totalno istinu. Cijelu istinu da znamo što se točno dogodilo. Pa, gledajte, ja nisam odmah shvatila što se događa. On je meni rekao da imamo vožnju na večer. I ja sam došla na večer i imali smo vožnju. I onda mene odveo na neko mjesto. I počeo mi svašta govorit i dirat me počeo. Ivana, šta se dogodilo dalje? Prosti, mama, ne mogu o tome. Znači idemo u svoj sam. Želim da se nitijan otac osjeća kao što sam se ja osjećao kad sam saznao za ovu stvar. Ja nisam znao šta da radim, nisam znao kako da je pomognem, nisam znao ništa. Ej, tata. Sve sam čula što ste pričali. Kako je ona? A loše je sada. Mislim da je vrijeme da nam kažeš što se konačno dogodilo. Da. Kada se to dogodilo? Tata, Luka, znači on je pokušao silovat. Mislim, hvala Bogu nije uspio. To je bilo negdje na početku vožnje. Ne znam baš previše toga jer tu večer kad se to desilo, ona je cijelu noć tata plakala. Negdje je izašla van na Črnomercu i stopirala je do doma. Luđak ju je cijelo vrijeme tražio. Hvala Bogu pa se ništa nije desilo. Zašto nam prije to nije priznala? Sramila se. Svako bi se sramio. Mi smo obitelj, brinemo se jedne za druge. Da, ali ona je išla s njim na večernju vožnju i još je primala njegove poklone. Mislim da bi je stvarno trebali razumjeti. Drago mi je da sad znamo konačnu istinu, tako da možemo poduzeti prave korake. Znam, nadam se stvarno. Biće sve u redu. Obećala sam Eleni da nikom neću ispričati ovo što se je dogodilo njoj. Ali jednostavno, još kad sam čula da se tata išao ispričati tom gadu, pukao mi je film i morala sam reći. Samo se nadam da se neće još naljutiti na mene. Da bi u tom trenutku došao na oči, ja ne znam šta bi mu napravio. Nevjerojatno što je moje dijete moralo prolaziti kroz sve te stvari. To je nevjerojatno. Drago mi je da se na kraju istina saznala i da možemo poduzeti prave korake. Nikola je Marti ispričao sve što mu je otkrila mlađa kći, te sljedećeg dana zajedno odlučuju posjetiti Luku kako bi raščistili situaciju. No ispred zgrade će doznati zanimljivu vijest. Dobar dan. Dobar dan. Gospodina Luku Pintara. I vi ga tražite. I mi. Da, meni je dužan neke novce za režije. Ništa, ako ga vidite, recite da ga je Borna pozdravio. Svakako. Dobro, šta ćemo sad, Nikola? Smiri se, ženo, naši ćemo ga. Dobro, idemo. Ajmo dalje. Nema ga, naravno da ga nema. Navalio je na moju kćer i sad ga više nigdje ne mogu naći. Shvatio da će ga prijaviti policiji. I sad ga nema pa nema. Žao mi je moje Elene. Cijelu je noć buncala u snu. Sve ovo vrijeme je držala u sebi tu tugu i jad. Ne znam hoće li uopće biti svoja nakon svega. Čim su saznali da je Luka nestao, Marta i Nikola odlaze u najbližu policijsku postaju kako bi ga prijavili za seksualno uznemiravanje njihove kćeri. Sada više ne možemo ništa napraviti. Ali moramo napraviti, pa mi smo je roditelji. To je isto kao da ga je ona sama prijavila, Nikola. A znam, a eto vidiš, ona je punoljetna, ona ga mora sama prijaviti. Mi smo nemoćni. Šta ćemo mi sada? Zakon nam ne dopušta da ga mi osobno prijavimo ili optužimo. Rekli su nam da ona to mora sama napraviti. A kako kad je sva u komi? Pitali su nas je li u stanju o tome razgovarati, pa naravno da nije. Istog dana Elena je sama kod kuće i ne zna ništa o tome da roditelji žele prijaviti njezinog instruktora vožnje za seksualni napad. Stigli smo. Šta radiš Elena? Goran se. Ajde pomakni se malo, idemo tata i ja kod tebe. Kaj, tu ste bili? Epa, bili smo na policiji. Zašto? Elena, išli smo prijaviti Luku. Luku? Ja se već pobrinula za to. Pa kako ti to misliš? Pa, znaš, onaj dan kad si ti njemu išao prijetiti. Da? On ti je mene zvao i rekao mi da sam... Nije važno što mi je rekao, glavnom izvrijeđao me je i psao mi je. Da, i ja sam rekla da ću ga prijaviti, da sam rekla svima kaj se dogodilo. Zato ga mi nismo pronašli kad smo ga tražili. Sunce moje. Mama, mogli vam apsolutno. Ne želim ništa, nikakve komplikacije, ni policiju, ništa. Samo želim to sve skupa šta prije zaboraviti, da bar mogu negdje otići. Ta stvar mora ići na policiju, nema druge. I ja mislim, ali vidiš u kakvom je stanju. A šta da radimo? Moramo mi njoj najprije pomoći, a da odemo psihologu s njom. Može psiholog, ali mi to moramo riješiti, mi moramo njega prijaviti, on mora završiti u zatvoru, on ne može to više raditi nikom drugome. Znam Nikola, a daj prvo mi pomognemo. Može, onda ćemo kod psihologa. Kad samo pomislim da sam ju rodila, da sam ju odgojila i stvorila od nje prekrasnu djevojku od 19 godina, a onda se nađe taj manijak koji mu je povrijedio, dođe mi da poludim. Znam da moram biti snažna zbog nje, a znam i da on neće proći nekažnjeno. Teško mi je prihvatiti činjenicu da moja Elena treba psihologa, nevjerojatno. Tako krasna, bistra djevojka i sad treba ići psihologa. I sve zbog tog gada, a ja sam još budala htio ispričavati, pa nevjerojatno. Istog popodneva, Ivana je od majke saznala o svemu što se dogodilo. Odlučuje provesti neko vrijeme sa starijom sestrom, koja se i dalje drži povučeno. Ej, kod ti vede si bila. A nije imala sam nešto viška para, pa da ti kupim nešto. Sigurno sjećaš grižnju savjest, ali gleda ne trebaš. Ja ti razumijem. Prosti, nisam znala šta da napravim, stvarno. O ređe, daj. Evo, sve okej. Prosti. A bit će si mu, znaš kaj. Hej, šta je bilo sad, šta je bilo? Ja se bojim. Nemoj se bojati, sad će biti sve okej, sad je sve dobro. Ja se bojim da će se to opet dogoditi. Više ne znam kako da je pomognem, osjećam se grozno, isto kao i mama i tata. Iako svi znamo istinu, ona je i dalje u komi. Jučer navečer kad sam išla na WC, čula sam ju kako bunca. Jadna. Biće sve okej. E, idemo u šetnju neku, da se malo raspoložiš. Ajde, to da. Ajde, idemo. Ne dam, ne mogu. Ne dam, mislim. Okej, dobro, ajde, malo odspavaj, ali... Učinim jednu uslugu, molim te, meni za ljubav. Ako mogu. Htjela bi da odeš popričati sa nekom osobom koja zna o čem se radi. Te mama natjerala? Nije, nego ja stvarno razmišljam, ne mogu te više ovako gledati, ne želim stvarno. Mislim da jedino u ovoj situaciji može pomoći neka stručna osoba. Nemoj sad ti plakat, gledaj, ja sam ti dobro, znaš. Nego i... Isi sigurno dobro. Gledaj, a budem išla kod tog nekog. Okej, hvala ti. Budem, ali hoću spavat sad. Može. Pusti me. Hvala ti na majici. Ništa. Ajde, mogu tu. Ajde, laku noć. Ponekad mi se čini da sve to skupa nije istina. Da je to samo jedan ružan san i kad se probudim sve će biti u redu. Ali nije. Svaki put kad se probudim i prvo na što pomislim je da je strašan događaj. Ne želim više razmišljati o tome. Nekoliko dana poslije, Elena je počela ići kod psihologa. Marta i Ivana je prate na njezin prvi razgovor. Mama, šta je bilo? Treba ponovno doći. Pa, šta je doktor rekao, šta je? Jako je tjeskobna i prestrašena je, ali bit će bolje, treba se strpiti. To je nešto ozbiljno? Nije ozbiljno, hvala Bogu, treba samo malo ljubav. Evo je. Hej Elena. Stvari, ne tako? Može, kako ne. Kažete mi, tu će biti neki osnovni podaci, vaše godine i tako. Može? Okej. Ispričavam se. Ništa, samo mi dajte, evo te. Halo? Ajde, budemo se poslije čuli. Može, ajde, Bog. E? Ko bio? Ispričavam se još jedan put. Ma ništa, sitnici sam to bila se. Suprug, dečko? Ne. Nisam udana. Niste udana, znači tako. Solo, takva prilika dođe kod mene, a ono solo, ne? Da. Ma vidi, nema toga svaki dan, ne? Evo ovako, ja sam ti tu sad stavio tih par sitnica koje ćeš ti ona meni donijeti, srediti. Ja kažem da za prave oševe nikad nije kasno. Što se tiče i posla, evo uzmi sad ovaj papirčić, unutra je moj broj, u slučaju nekih pitanja ili nešto neće biti jasno, ti mene slobodno zvrtneš. Dobro. Da se mi još čujemo i vidimo, ja se nadam da ćemo kod nas biti jako lijepo i neće biti nikakvih problema. Hvala lijepa. Vidimo se. Pozdrav. Ajme koji lik, grozan je, laskavac jedan. Čak je mene obrlatio u ovim godinama, a kamol ne moju nečakinju. U našoj autoškoli uvijek nam je drago. Kad dođu mlade djevojke i mlade osobe, za njih se uvijek dobro pobrinemo. Nešto kasnije, nakon što se udaljila od autoškole, Olga zove sestru kako bi obavijestila o ishodu susreta s Lukom. Aha, znaš, tip je skroz neki laskavac. Pun praznih riječi. Vrlo vjerovatno da je tako i Eleni. Da je bio nasrtljiv prema njoj. Ali no, dobro. Budemo pričali. Budem ti ispričala kad dođem doma. može. Ok, ajde seka Bog. Bog. Nakon razgovora sa sestrom, Marta je uvjerena da se nešto ružno dogodilo između njezine kćeri i učitelja vožnje. Zabrinuta majka osjeća potrebu naći se sa svojim suprugom, koji pak ništa ne zna o ženinom planu. Bog žena, šta ima? Nikola, onaj tip Luka je nešto napravio našem djetetu. Kako to misliš napravio našem djetetu? Ima nešto što ne znaš. Pa reci više. Pronašla sam jednu ljubavnu poruku od njega među Eleninim stvarima. Kakve sad poruke, ej? Nikola, poslala sam čak i Olgu da vidi kakav je tip. Ženskaroš je, nabacuje se. To je sigurno radio i našoj Eleni. Odmah je meni bilo jasno s kim ja imam posla. A Marta mene uvijek zadnja obavještava. Kakve sad Olga ima veze, zašto ona ide tamo? Nije mi jasno. Ja ću razgovarati s njom, izvući istinu iz nje, a ne da se igramo igrice za njenih leđa. Bilja? E da i to vidim, dragi. E pa vidit ćeš. Dobro, ja idem, a ti razgovaram. Vidimo se. Nije dovoljno što ga toliko dugo molim da me posluša kad mu kažem da nešto nije u redu s našom kćerkom. A sad mi predbacuje da mu kao ništa ne govorim. Ja bar nešto radim, a šta je on napravio? Ipak obećao je pokušati razgovarati s njom pa da vidimo što će napraviti. Ja više ne mogu. Nakon posla, Nikola se vraća kući uvjeren da će mu kći reći što se dogodilo između nje i učitelja vožnje. No razgovor s Elenom neće proći onako kako je zamišljao. Tako rano si u krevetu. Da, spava mi se, pusti me. Želim razgovarati s tobom. O čemu? Jer si plakala? Ne. Ti opet taj Luka nešto napravio? Ne. Nije? Ne. Ej. Šta radiš, pusti mi to! Želim razgovarati s tobom. Pa o čemu bi ti razgovarao? O problema koje te muče. Nema problema, ostavi me na miru. Ja se brinem za tebe, ti me gnjevljaš. Nikad se nisi brinuo za mene. Kad se ti brineš za mene? Uvijek. Nikad se nisi brinuo za mene. Bio ti na poslu ili doma, nikoga te nema, isto je stvar. Baš me povrijedila. Cijeli život se brinem za nju, ona se ovako ponaša prema meni. Ne znam šta da radim, cijeli dan sam na poslu i ne stignem se toliko brinuti o njoj. Ako te što muči, slobodno me pitaj. Niš me ne muči. I hvala ti na informaciji da ti se javim, ali da sam htjela s tobom pričat, pričala bila. Pusti me, spava mi se. Nije mi ništa. Žao mi što sam tako razgovarala s tatom, ali njegov je način da nikad ne razgovara. Znam da bi sve napravio za nas, a u zadnje vrijeme me je stalno za vratom, to me jako živcira. Sljedećeg jutra Nikola odluči uzeti stvari u svoje ruke i odlazi u autoškolu kako bi razgovarao s Lukom i saznao što se točno dogodilo. Luka, jeli? Što si napravio mojoj kćerki? Samo ovo, ispričavam se. Dobro si čuo, što si napravio mojoj kćerki Eleni? Vašoj kćerki Eleni? Da. Nemoj se praviti blesav, odgovori. E sad opet, ne? Zašto opet? Pitam te još jedan put, što si napravio? Gospodine, lagano. Nemojmo opet odmah optuživati nekog. Šta je bilo? Zašto šalješ ljubavna pisma mojoj kćeri i zašto ona doma plače? Ja šaljem nekome pisma. Da, ti. Ljubavne poruke. Tako, ti. Ma da, nemoj me sad, to dolaziš tim. Učiš djecu voze, ti zavađaš. Ja? Klinke. Ja me nekog zavađaš. Sa moju kćerku zavađaš. Alo, nemoj me tu optuživati. Nemoj me tu optuživati, lijepo vas molim. Da te optužem, pa ja ću sad policiju, majmuna ja. Ti ćeš zvati. Ja ću zvati, došao si u moj ured. Ti si instruktor. Došao si u moj ured, halo. Šta došao, čup? Kako možeš doći kako u moj ured? Kretenčina tvoj ured, pa te nisi normalan. Nevjerovatno. Srećna je bila gospođa unutra, inače ne znam kako bi to završilo, pa ja bi ga zadavio golim rukama, pa nije moja Elena budala da pada na takvog folera, ja ne znam više. Pa vidi ga, smeće jedno mi dolazi ovdje, e! Samo da znam da ću se tužiti za ovo, e! Tužite za ovo! Vidjet ćemo se, ovo još nije gotovo, idiote, ja! Odlazi! Dobro, vidjet ćemo se! Odlazi, idiote! Ne mogu vjerovati sad ovdje. Kako je lik došao ovdje? Mene ovdje u moju autoškolu da me ona pada. Njegova kćer od prvog dana. Od prvog dana se ovdje nabacivala. Došla je, ja se otkanto, ima i drugi, pa ja se otkanto i sad dođe, ona meni nešto prvo pisala, ne da bi ja njoj, ne? I sad dođe ona stara, evo vidiš ga van sebe, ona mi nešto priča, laži, došao ovo mu i sad će on mene tu nešto, da me hvata. U isto to vrijeme, kod kuće i dalje vlada hladan odnos između kćeri i majke. Elena se i dalje drži distancirano od svih, a njezina majka ne zna kako bi joj se približila. Ne, nisam gladna. A nešto drugo za faks? Imam kantinu. A dobra, nećeš mogu. Elena, šta je? Ništa! A zašto onda plačeš? Ništa mi nije, pusti me na miru. Ne ideš na faks? Ne, odlazi! Ma nemoj plakat, šta je bilo, tko te zvao? Pusti me! uvijek zabada nos tamo gdje joj nije mjesto. Gdje god se okrenem, evo nje iza mene. Šta je nju briga ko mene zove na mobitel? Bojala sam se otići na posao. Stajala sam ispred njenih vrata, ona nije prestajala plakati. Molila sam da mi otvori, a ona ništa. Ne mogu ni zamisliti što ju toliko muči. Situacija s kćeri jako muči Martu, pa ona opet traži utjehu kod sestre. No iznenađenja ne prestaju kad joj se vrati suprug nakon susreta s instruktorom vožnje. E, koja budala? On će meni reći da je naša Elena na miguš, ej, pa ne možeš vjerovati. Pa kaj ti je kako to izgleda? Pa bio sam kod njega pa sam malo zakačio sa njim. Kod Luke? Kod Luke, kod koga druga. Naravno. Još kaže da mu se ubacivala Elena, pa ne možeš vjerovati. Tiše, malo prije netko zvao na mobitel. Plakala je, odjurila u sobu. A Luka je zvao kod drugi, pa da vidimo. Sigurni smo. Otvore vrata! Dobro, kaj? Kaj da je? Što ima između tebe i Luke? Priznaj više. Niš nema, kaj bi bilo? Ima. Šta između tog instruktora i tebe događa? Pustite joj na miru već jedan. Vidiš ti ovo? Šta sad, Nikola? Izludit će me moja kćer i njezina majka. Ja više ne znam šta se tu događa. Pokušao sam izvući istinu i još sam na kraju skoro nastradao. Ja stvarno ne znam više šta ima ovdje. Ti si za sve kriva. Ti si ovo sve skuhala i sad imamo to što imamo. Nemoj mi to govorit, uvijek sam ja za sve kriva. Ja moram ići na posao, imam puno posla, neko mora i raditi ovdje. Da, znam. Znači, ostalo bez posla. Ja se imam presuć, idem dalje. Bilo mi ga je žao. Nije ti lako kada govore loše o tvom djetetu, a Nikola voli svoje cure, ne da reći ništa protiv njih. Samo se Elena ponaša kao da se sve to nje uopće ne tiče. Prošla su 2 dana. Elenino ponašanje sve više zabrinjava Martu, čije je strpljenje na izmaku. Ovoga puta odlučuje natjerati Ivanu da progovori o čudnom sestrinom ponašanju. Dobro, mama, šta je tebi? Znaš da mi još nije ni pauza na praksi. Ja moram tu lagati, skrivati se da idem samo razgovarati s tobom. Trebam ti samo minutu. Mama, kaj hoćeš reći? Šta se događa s tvojom sestrom? Joj, ajme još šta ti s tim gnjavi. Ivana, draga, ja sam vam mama, moraš mi reći. Gle, odi doma, ništa nije, pusti nas na miru samo. Ivana, reci, jer ima to veze s Lukom. Pa nema veze s njim, ne. S kim onda ima veze, šta joj je? Jer znaš... Mama, prekinula je s Goranom. Prekinula je? Kad je prekinula? Ne znam, ne sjećam se kad točno, ali znam da su prekinuli. Ništa mi je o tome pričala. Gle. Jer ti znaš? Nemam pojma ništa, oprosti što ne vodi dnevnik o tome sve što moja sestra radi. Sad si bezobrazna, jer znaš nešto? Ne, mama, nisam bezobrazna, samo je pusti na miru. Ona je pod stresom zbog ispita na faksu i ja sad... Marta i Nikola Sljepčević u braku su već 20 godina i imaju 2 kćeri, Elenu i Ivanu. Nikola se ne bavi kćerima koliko bi trebalo, pa je na Marti sva briga i odgovornost za djevojke. 48-godišnji vodoinstalater nije primijetio da se u posljednje vrijeme starija kći sve više povlači u sebe i da se potpuno izolirala, što jako brine njegovu suprugu. Elena, zlato, tata i ja smo sa stolom, dođi malo jesti. Molim te, posjećaš. Mama, rekla sam ti da me pustiš. Elena, dobro kad si takva. Imam osjećaj da me nitko ne doživljava u ovoj kući. Željela bih da jedemo zajedno, kao obitelj, ali ništa. Jedna izlazi van, druga nije gladna. A najviše me muči što Elena u zadnje vrijeme s nikim ne priča. Nikola, on je pak u svom svijetu. Ti već jedeš? Da. Vidiš da nisam kruh donijela, mogao si to ti barem napraviti. Pa pusti me da jedemo više, čovjek ne može da jesti na miru u ovoj kući. Pa može Nikola, ali mi smo obitelj, nedjelja je. Stalno prigovara, samo se nedjelje mogu odmoriti. Pa čerke su već odrasle, imaju 17 i 19 godina, normalno da žele malo izaći van, proveseliti se, neće doma jesti i štrikati. Marta koristi odsutnost ukućana kako bi se primila pospremanja. No ovog će puta prilikom čišćenja u Eleninoj sobi otkriti nešto što će je šokirati. Šta je ovo? Čini se da je test za trudnoću objašnjenje za promjenu Eleninog ponašanja, pa Marta želi saznati što se to točno događa s njezinom starijom kćeri. Pa to što vidim, šta bi bilo? Ja znam šta je, pitam čije je. Opet si mi kopala po sobi. Nisam kopala, pospremala sam. Ako je tvoja, jesi li trudna, moraš mi reći. To nije moje, to ti dosta da znaš. Nije mi dosta, moram znati čije je, ja sam ti mama i razgovari sa mnom. Dobro, evo od Jasne je. Elena, odgovori, vrati se tu k meni. Ne zanima me šta si umorna, moramo razgovarati o tome. Vrati se! Malo me izluđuju zadnje vrijeme, stalno me nešto ispituje, ovo, ono, hoću malo mira. Sad sam morala i frendicu izdati, katastrofa, živcira me, ne mogu to više podnijeti. Jedvice sam iz nje izvukla što je bilo s tim testom. Elena je rekla da je Jasnin, ali bojim se da mi laže. Nešto je drugo u pitanju. Marta i njezina obitelj žive mirnim obiteljskim životom. No Marta se jako zabrine jer je našla test za trudnoću u sobi svoje starije kćeri. Brine je kćerino ponašanje koje se u posljednje vrijeme jako promijenilo. Budući da nije zadovoljna odgovorima koje joj je dala Elena, Marta odlučuje sama saznati istinu. Malo mi je neugodno. Dajte recite, što se dogodilo? Jasno. Pronašla sam test za trudnoću. A zato je tako u posljednje vrijeme. Kakva, znaš nešto? Ne, ali... Šta, dušo, reci mi, molim te, reci mi. Pita Marta, vi znate koliko ja volim Elenu, ali ima već mjesec dana da se nismo vidjele. Niste se vidjele? Ne, uopće više ne razgovara sa mnom s nikim iz društva. Pa ti skoro ni nisi bila u našoj kući? Ne, nisam bila skoro 3 mjeseca. Kako me bilo sram. Imam osjećaj da ne poznajem vlastito dijete. Ali ako je trudna, zašto mi to ne želi reći? Da nije možda napravila kakvu glupost? Hvala ti, Jasna. Hvala. Čekajte, ali niste mi rekli što je bilo sa testom? Ništa, to sam ti ja nešto pogriješila. Hvala ti da si došla. Mogu li ja kako pomoći? Ne, za sada ne. Nemoj reći Eleni, to je samo važno. Sve u redu, budite bez brige, neću reći. Doviđenja. Jako mi je bilo žao tete Marte, baš je dobra žena. Elena je očito ostala trudna sa svojim dečkom Goranom i nije to nikom rekla. Baš sam glupa što sam se nadurila na nju i nismo razgovarale. Ali otkud sam ja mogla znati? Elena ne zna da je majka otišla do njenog fakulteta i da je saznala njenu dobro skrivanu tajnu. Kaj hoćeš? Nemoj biti drska. Reci šta se događa. Kaj se rekneš mora događati. Znam da se događa, recim ja sam ti mama. Kaj bi se događalo? Znam da se događa i hoću čuti istinu o tebe. Ja sam ti rekla da je test nije moj, nego da je Jasna. E sad lažeš! E, kaj bi lagala? Jasna nije bila kod tebe već više od mjesec dana. A otkud ti to znaš? Zato što sam se našla s njom pred fakultetom i pričali smo o tome. I kaj da ti ja sad kažem na to? Niš mi ne vjeruje ova mama više. Ja ne znam kad će me ostaviti već na miru. Išla je na faks, pričat s Jasnom. Mislim, rekla sam joj da test nije moj. Ko zna kakvi tračevi sad pričaju o meni po faksu. Hoćeš sada? Idem tamo gdje ću imat mira jer očito ga tu nemam. Elena, stani. Nisam joj ništa rekla o testu, ne moraš ići. A ja bi ti trebala vjerati. Ma vrati se! Elena! Ne mogu više izdržati. Želim joj pomoći i ne mogu. Čini se da nisam uspjela. Iste večeri Nikola i Marta kod kuće čekaju Elenu, u nadi kako će im reći razlog zbog kojeg im je skrivala da je prestala ići u autoškolu. Kaj, tata te mora nešto pitati. Zašto si prestala ići u autoškolu? Kako ti to znaš? Znamo, zvao nas je instruktor. Pa kad? Danas popodne i pitao ćeš nastaviti. Nema šanse. Zašto, Elena? Zato ki... Šta je, nije ti dobar instruktor? Jel si brzo, Nikola, čašu vode? Zvoli se, Elena. Tiše, sad će tata donijeti vodu. Požuri se, Nikola! Evo, stiže voda. Ajde, pa ide. Ovo je prvi put u životu da sam bio tako bespomoćan i da nisam mogao pomoći svom djetetu. Bolje. Mama, ja ne želim ići u autoškolu. Ne moraš, niko te ne tjera. Ne moraš, duša. A šta se dogodilo, Elena? Vidjela sam strašnu nesreću i cijelo vrijeme mi se mota po glavi. A kakvu nesreću, sunce moje? Stalno nešto pitaš, daj mi pusti. Pusti Minju da se ona odmori, idemo mi pa ćemo poslije razgovarati. Ajde, ledi onda zlato. Ajde, ledi jedno moj si, dosta prije svega. Ajde, mama će te pokriti. Sigurno je trudna, zato je i pozlilo. A ja ne mogu ništa reći Nikoli. Ako se pak nađem s njenim dečkom Goranom, a ona mu je sve prešutjela, tek ću onda sve uprskati. Da li je znati gdje je mogla vidjeti tu nesreću? Pa ne znam, vidiš da od nje ne možemo ništa saznati. Možda je taj tip iz škole isprepadao. Misliš? A ko će znat, nisam siguran. Možda ona nekog udajela pa nam taj. E to ti ne vjerujem, autoškola bi odmah nazvala roditelje. Da, imaš prava. Taj Luka mi je uvijek bio sumnjiv, nikako mi se nije svidio. Bok, Ivana, to je napravio nešto ju... 100% je on kriv, on je isprepadao ili nešto loše učinio. Čim je čula njegov ime, počela je drhtati. Nema druge, on je kriv. Samo dođi kod nama. Ništa posebno, sjedni. I gledati sve nešto jer ja bi stvarno nešto htjela pogledati. Pa znaš šta mi reci? Jer znaš išta o nesreći koju je vidjela tvoja sestra? Aha, da, kao zbog toga više neće voziti. Šta se onda točno dogodilo, reci? Mama, došla sam gledati film. Aj mom te, odi nam nešto napravi za jest. Da, meni je mjesto u kuhinji. Složi nam ona toplo sedmiće. Moja mlađa kći je u svom svijetu. Oko ničeg se ne uzrujava. Takva je na oca. Ja se za nju ne bojim. Ona je energična i odlučna. Starija je ta koja je osjetljiva. Nakon što je sinoć pozlilo starijoj kćeri, Marta se počela još više brinuti. Dok je Elena na fakultetu, majka ima priliku prekapati po stvarima svoje kćeri. Najslađoj i najdražoj djevojci koja zna vrlo čvrsto stati na gas. Pusa Luka. Bože mili, šta je to? Ovo mi ne ide u glavu. Kako može instruktor vožnje davati poklone djevojci od 19 godina? Pa on je puno stariji od nje. To nisu čista posla. Nakon što je otkrila poklon i poruku u Eleninoj sobi, Martu muče razna pitanja vezana uz njenu kćer i instruktora vožnje. 3 sata kasnije ponovno odlazi kod sestre po savjet. Znači kad je igračke poklanja da joj se udvara. To sam i ja pomislila. Zašto ne pitaš Ivanu? Ako pitam Ivanu, kaže mi pita Elenu. Šta mogu? Znaš, otići ću ja u autoškolu. I šta ćeš napraviti? Pitati instruktora zašto poklanja igračke moje kćeri. Otići ću da vidim kakav je čovjek. Pa da to vidiš, pa ne znam kako ćeš to vidjeti od prvog puta. Pa vidjet ćemo, možda nešto saznam. Ne znam da li je pametno da Olga ide u autoškolu, a bolje i to nego da ništa ne poduzimamo. Kad mi već moje kćeri neće ništa reći, možda Olga nešto uspije. Dobro, hvala ti na dobroj volji, ali molim te, ako si sigurno odlučila, odmah mi javi šta si obavila. Hoću, vidjet ćemo. Mislim da mi je Elena čak jedanput ispomenula toga Luku, ali nisam tome pridavala važnosti. Moguće je da ovo sve ima veze s njim. Već sljedećeg dana Olga kreće u realizaciju svog plana i odlazi u autoškolu kako bi upoznala Luku. U susretu s učiteljem vožnje otkriće njegov karakter. Čula sam o vašoj autoškoli, da što sam malo raspitati se za sebe. Ma evo ga, zato smo tu, lijepo. Da. Tako, znači, dobro, ja bih vam pokazao nešto, neki par stvari, koje treba neki par sitnica, koje ćete mi meni donijeti, i onda ćemo mi moći krenuti na neke druge. Shvatiti zašto mi i dalje laže. Znam da je u posljednje vrijeme nešto muči, a stalno odbija reći istinu. Nakon svađe s Elenom, Marta i dalje ne zna što se događa s njezinom kćeri. Istog dana odlazi kod sestre Olge, jer nikom drugom ne može povjeriti svoje sumnje i strahove. A zašto joj ne vjeruješ? Možda test i nije njezin. Jer misliš, a? Pa da, pa rekla bi ti da je njezin. Sumnjam, ona se jako promijenila u posljednje vrijeme. A čuj, ja ću nju nazvati, pa ću vidjeti. Ajde, probaj, molim te, ali nemoj reći da sam ja kod tebe. Neću. Halo, zlato moje, kako si? Ma nije, tu sam, u zgrade. Zašto sam iz kuće? Aha, posvađala? Ma da, niš strašno. Čekam do godine na poslu. Aha, a hoćeš doći do mene? Ma ne da mi si do tebe. Dobro, ajde, ljubite teta Bog. Šta je bilo? Čudno je zvučala. Cijeli se život mučim za svoje kćeri. I jedino što mi je važno je da su one dobro. To mi je najvažnije u životu. Samo da su sretne i zdrave. Idem ja sad. Znaš šta? Ako ću te trebat, zamolit ću te da mi pomogneš. Dobro. A što ja mogu još napraviti? Ne znam niti sama, ali nemoj reći Nikoli. Ako mu kažeš, reći će da sam za sve opet ja kriva. Ali moraš razgovarati s njim. On mora znati što se zbiva. Gledaj, sad idem. Razmislit ću i javit ću ti se. Hvala ti. Okej. Ajde. I nazovi me ako bilo što trebaš. Hvala. Mislim da bi Marta morala razgovarati s Nikolom i reći mu sve što se zbiva. Nekoliko sati kasnije Marta se s posla vraća kući i dalje je zabrinuta. Razmišlja bi li trebala poslušati sestrin savjet i porazgovarati s Nikolom o njihovoj kćeri. Gdje su cure? Ivana je u kinu, a Elena spava. Jesi ju vidio? Nisam. Nisi ju vidio, nisi s njom pričao? Poslije. A šta radiš? Pa gledam televiziju, vidiš. Pa si ti normalna, što gasiš, ej? Hoću gledati televiziju. Tiše. Moram s tobom ozbiljno razgovarati. Pa reci, ajde. Nešto se događa s našim djetetom, Nikola. Poslušaj me. Pa previše dramatiziraš, vjerojatno se dečkom posvađala i to je neka sitnica. Nikola, ja se glupača trudim, ti me nećeš ni slušati. Pa čekaj malo, ej. Kako je moguće da ne želi razgovarati sa mnom o našoj kćeri, nego mu je važniji televizor? Takav je od uvijek. Ponekad je s njim stvarno teško izdržati, ali izaći ću ja i s tim na kraj. Reći šta te spopalo šta? Jer vidi šta je s našim djetetom. A šta da vidim? Cijeli dan je zatvorena u svojoj sobi, a to tebe nije čudno. Pa dijete uči, mora, sad će ispiti. Nikola, s tobom se ne isplati raspravljati, ne slušaš što ti govorim. Pa slušam te cijeli život, Nisam sigurna. Kako nisi sigurna? Vidiš kak se ponašaš prema meni. Pa ponašam se korektno. Ne brineš o djeci. Pa to su sitne stvari. Vjerojatno se sam dečkom posvađala i to je to. Tebi je to sitnica. Pa daj, pustim više na miru. Neću s tobom. Samo dramatiziraš. Stalno nađe neki razlog za živciranje. Ona ne prihvaća činjenicu da su cure odrasle i da imaju svoje zanimacije. Ona to ne prihvaća. Ona vrši pritisak na njih, a mene prikazuje kao bezosjećajnog. A ja samo ne želim ih kontrolirati ni pritiskati. Neka žive svoj život. Marta je na poslu primila telefonski poziv iz autoškole u koju Elena ide na satove vožnje. Odmah nakon smjene odluči otići kod supruga na posao, kako bi ga obavijestila da njihova starija kći baš i ne pohađa sate u istoj. Ja skupo plaćam tu školu, a nje nema. Da, nema je, sad i ja znam. Ali znaš, veselila se autoškoli. Meni je sumnjivo da mjesec dana ne ide na nastavu. Čudno. Idem ja nju nazad. Dobro. Ne javlja se, ne odgovara. Prije 2 godine me još ganjala da je upišem na vozački ispit, a sada je nema. A ja sam još učio dok smišljeno na selo da vozi. Dao sam je da vozi auto potajice da njena mama ne zna. I sad mi je sve ovo nevjerovatno. Znaš šta, ja moram u gradu baviti jedan poslić. A ti ovdje doma bez brige, ja ću ovo sve riješiti. Dobro, dobro. Ali molim te, razgovaraj s njom kad dođeš na večer, može? U redu. Bok. Ne znam ima li ta škola koju je napustila veze sa svime što se s njom događa. Ali barem je Nikola shvatio da nešto nije kako treba. Vidjet ćemo što će on danas reći. Najviše me boli od svega skupa to što moja kćer ne želi sa mnom razgovarati. Odgajala sam svoje cure da mi se ne boje, da mi kažu sve što ih muči.